Modelarstvo, mala škola elektrotehnike, mala škola filma te mala škola reciklaže, radionice su koje će u sljedeće srijede biti dostupne svim osnovno školcima. Naime, zajednica tehničke kulture i ove godine za vrijeme zimskih školskih praznika za svu djecu organizira brojne zabavne i edukativne sadržaje. Tu su programi za najmlađe. Od šestog razda mogu se uključiti svaki dan od 9 do 11 sati. Ovdje imamo male škole reciklaže, tako smo ih nazvali. Naime, koristimo ovaj svakodnevni, da kažem, u navodnicima otpad koji kasnije znači, mogu uz voditelje napraviti neku korisnu stvar. Pa što će to biti, to ćemo vidjeti na licu mjesta, znači ovisi o voditeljima, o grupi, o djeci. A bit će tu i sadržaj i za one starije. Novi program koji nudimo je mala škola elektronike, korištenje Audino sustava, koji je sad sve popularnija platforma open source zajednice za programiranje mikrokontrolera, za one koji o tome možda puno ne znaju, bitno je reći, znači sa mikrokontrolerom možemo upravljati bilo kojim uređajem. Ona od, e, normalno zahtjeva malo učenja, ali uglavnom svodi se na programiranje i elektroniku. E, treće što nudimo je normalno mala škola filma, to nam je tradicionalno e, tokom zimskih praznika, škola igranog filma ovaj puta, znači učenici će koji se jave na ove radionice sami smisliti od ideje do filma, znači potpuno samostalno pokušati napraviti jedan igrani film gdje ćemo normalno dati sve ono što je potrebno da mogu to obaviti kako treba. U same radionice održat će se i predavanje o algoritmima za mlade nadarane informatičare. Uspostavili smo suradnju sa Hrvatskim savjezom informatičara, te se nadamo da će nam ovdje doći najbolji olimpijci i u ovim prostorima održati jedno zanimljivo predavanje o algoritmima i što sve oni rade da bi bili ovako uspješni. Ono što posebno veseli je činjenica da u sve dostupne tehnologije i dalje postoji interes za tehničku kulturu. Ovakav način provođenja slobodnog vremena ima i edukativni karakter, a kako ističu u zajednici tehničke kulture, na ovim će radionicama djeca usvojiti korisna znanja koja će im bitno koristiti u budućnosti. U principu radimo na taj način da profesori i učitelji koji s nama surađuju iz ovih škola već su u zadnjih tjedana učenike na neki način i je obavijestili jer mi u stvari ovdje radimo sad ovaj dio radionica sa djecom koja zaista to žele i koja već nekako po tradiciji imaju već tokom godine nekakve sklonosti prema tehnici i ovim tehnologijama, tako da smo neke od njih već obavijestili, ali evo putem ovog vašeg medija pozivamo možda i one sve koji nisu uh, imali priliku to vidjeti, a možda nakon ovih par kadrova koje ćete prikazati da možda malo osjete potrebu da se možda time bave. Jer s ovim alatima i zanimanjima koje ovdje steknu, vjerovatno će im moći pomoći kasnije u životu. Prijave za sudjelovanje u radionicama još traju, a svi zainteresirani mogu se prijaviti putem Facebook stranice, elektroničke pošte ili osobno u prostorijama zajednice tehničke kulture.